Razlikovati prirodni med od patvorenog koji se posljednjih godina pojavljuje na tržištu postaje sve teže. Iskusni pčelari savjetuju da je kupovina meda najsigurnije na kućnom pragu poznatog pčelara. Često smo u dilemi gdje kupiti med i da li onaj što smo izabrali pravi. Laka dostupnost na tržištu često dovodi u pitanje kvalitet. Iako postoje razni trikovi u narodu kako prepoznati pravi med, iskusni pčelari kažu da je jedini pouzdan test analiza u laboratoriji. Oni koji proizvode patvoreni med toliko su se izvještili da je sad organoleptički, to je s probanjem i bilo kakvim načinom, okretanjem tegle, izvlačenjem niti, nemoguće prepoznati da li je to pravi ili patvoreni med bez, znači, detaljne analize koja podrazumijeva laboratorijsku analizu, nije moguće tvrditi da li je taj med stvarno patvoren ili je pravi med, odnosno med je samo jedan, on je proizvod medonosne pčele. Jedna činjenica je jako važna prilikom odabira meda. Patvoreni med se ne može kristalisati ili se kristališe u nekim slojevima. Tako da je možda i jedno od pokazatelja za sve one kupce da je bolje kupovati kristalisani med, jer samo kristalisani med je u stvari i pravi med. Hercegovina je poznata po ljekovitom bilju, pa je hercegovački med jedan od najboljih u svijetu. Hercegovački je najkvalitetniji zato što imamo jako puno nektara iz ljekovitog bilja, od vrijeska, zanoveti, metvice, majčine dušice, žalfije, znači jako, jako puno, preko 300 vrsta ljekovitog bilja, kantariona, sporiša i ostalih, i onda on daje posebnu notu i on je sigurno najkvalitetniji, a to su i kupci prepoznali ne samo ovdje u Hercegovini, nego i u okruženju u Europi i svijetu. Budite oprezni prilikom kupovine meda. Poznato je koliko je med zdrav i pogodan za jačanje imunološkog sistema kod čovjeka. Jedna narodna izreka kaže: uzimajte med kao hranu da ga poslije ne biste koristili kao lijek.